povodom 8. obljetnice osnivanja i djelovanja športsko-rekreacijskog društva Ferdinand Budicki, rado se sjećamo vas, koji ste odvajanjem svojeg vremena, financijskom podrškom, riječima ohrabrenja, osobnim sudjelovanjem i nazočnošću na međunarodnim turnirima omogućili i podržali naše aktivnosti. Na svemu vam toplo zahvaljujemo. Sportsko-rekreacijsko društvo Ferdinand Budicki ide naprijed. I u vrijeme ove globalne krize, planovi rada na domaćim i inozemnim terenima su veliki, ali nisu neostvarivi. Želimo ih realizirati, a ukoliko i vi imate želju pomoći nam svojim prilogom u njihovom ostvarenju, pridružite se dosadašnjim sponzorima i donatorima. Unaprijed vam na tome od srca zahvaljujemo, jer svaki je prilog dobrodošao. Sedmi međunarodni malonogometni turnir Budicki 2010. održat će se u nedjelju 18. travnja 2010. godine u Zaprešiću, sportska dvorana nogometnog kluba Inter. Ovaj turnir već 7. godinu zaredom okuplja amaterske ekipe iz Hrvatske, Srbije, Mađarske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije, Slovenije, Albanije, Italije i drugih zemalja regije. Cilj je sportski se nadmetati u kršćanskom duhu, ali još više od toga, družiti se i stjecati nova poznanstva i prijateljstva.